godine, sad već puno godina, hrvatski junaci su odlučnošću, znanjem, strpljenjem i hrabrošću oslobodili ovaj dio Hrvatske i nakon akcije Maslenica 93. godine omogućili da se nekoliko mjeseci kasnije u kolovozu 95. godine Hrvatska konačno spoji i oslobodi. Tu je bilo malo dobrih i malo hrabrih ljudi, radilo se o stotinama, možda tisućama ljudi. Mi ostali smo bili na Zrinjevcu, u Ženevi, u kadrovskim službama, a ovdje se borio i na drugim bojištima Hrvatske mali broj ljudi. I njima vječno hvala i slava hrvatskim herojima. Ne smije mene niko naljuti, mi smo stabilni, mi smo stabilni. A dođite dečka plat piće, turit ću vam ja 100 kuna ako nemate, nema problema. Ne moram tamo. Aj, dobro.